Evo da pokažem nešto što moram reći, ali u moje ime. Kad vidim ove moje Gračanovije, osjećam se bolje. Tri put. Kad vidim Gračanovije, tri put se osjećam bolje. To moram reći, uživo, znači, kad vidim ove Gračanovije, bolje se osjećam. Sretniji sam čovjek u životu. Ono, joo, homi rana.